Dobar dan svima. Evo, pozdravljam sve učenike Pomorske škole u Zadru i njihove roditelje i sve one koji nas prate na Facebook stranici. Naime, nakon mog prvog obraćanja početkom travnja i nakon nekih uputa koje sam na ovakav način dao, preko noći su se dogodile pozitivne promjene u smislu uključivanja velikog dijela naših učenika i ovog trenutka mogu reći da su prilike uglavnom u skladu s očekivanjima i koristim još jedan priliku da se zahvalim i učenicima, posebno roditeljima, na ispunjenoj anketi koju smo predložili nakon tog prvog razgovora i da smo veliki dio primjedbi, sugestija ili pohvala zapravo primijenili ili pokušali primijeniti u daljnjoj realizaciji škole na daljinu. Kažem, zahvaljujem se na suradnji i naravno dok ovo traje očekujem sugestije i učenika i njihovih roditelja u tom smislu što bi možda trebalo promijeniti i s jedne i s druge strane da ovu školsku godinu završimo na najbolji mogući, odnosno najuspješniji način i za učenike i za nastavnike. Dakle, generalno većina naših učenika ili učenika u velikoj mjeri aktivno sudjeluje i komunicira putem medija, odnosno putem alata za komunikaciju i prema našim saznanjima, odnosno prema našoj evaluaciji, najveći dio učenika će vjerojatno završiti školsku godinu uspješno, bez neke posebne razlike o tome kako bi završili i da sjede u klupama. I ja se na tome zahvaljujem i potičem ih dalje. Još jedan put spominjem da je ovo možda način da se stekne i puno bolja ocjena nego što bi možda stekli u razredu. Isto tako, posebno se obraća onom manjem dijelu učenika, njih jedno 15% ili 20%, koji ne sudjeluju redovito u nastavi na daljinu i mogu ih upozoriti da će u tom smislu imati izazova kod zaključivanja ocjena i da neće biti neke posebne blagosti od strane nastavnika i suradnje za one učenike koji se ne uključuju dovoljno. Najčešće su isprike o tome imam ja i drugog posla ili ne mogu samo to raditi i tako dalje. Međutim, ne očekuje se od učenika ništa više od onog vremena koji je proveo i inače u školi. Još bi jedanput zapravo upozorio da se pokušate, obraćam se učenicima, da se pokušate odmaknuti od ideje o tome da ćete vi na neki jednostavan način prevariti nastavnika, kopirati odgovore, da ćete funkcionirati u šaptanju i tako dalje. To jednostavno, ne radi se o tome da će se takve aktivnosti kažnjavati, nego jednostavno mi moramo sazrijevati u jedno normalno društvo u kojima ćemo pošteno i odgovorno pristupiti i ovim najbanalnijim stvarima kao što je odgovaranje na nastavnička pitanja, odnosno na postavljene zadatke samostalno, pa u onoj mjeri koliko to bude sam pristup pozitivan, odgovoran, će biti dovoljan za neku pozitivnu ocjenu. Svako onaj koji želi više, on će se morati dodatno potruditi i nikakve razlike u kriterijima neće biti od onih što su bili u vrijeme dok su nastavnici bili ispred vas u učionici. U svakom slučaju, ja sam zadovoljan i još vas jedanput pozivam da počele su se dakle i ocjene ispravljati, negativne koje su bile tijekom prvog polugodišta ili ranije, većina uspješno, strpljivo i polako.
I u ovih zadnjih mjesec dana ja mislim da ćete svi imati priliku, odnosno svi ćete biti u mogućnosti popraviti i stare jedinice i dobiti nove pozitivne ocjene i završiti uspješno ovaj razred. Posebno učenici od 1. do 3. razreda, vjerujem da nema stvari koje će eventualno propustiti na ovakav način i ako se to ipak i dogodi, ostaju još godine i godine školovanja u školi za koju vjerujem da će biti normalna i sve će se to nadoknaditi. Ovo što sad radimo, bez obzira koliko to izgledalo možda malo panično ili u nuždi ili nespretno, to je jedan fenomenalan benefit, jedan fenomenalan način da vi u ovom vremenu, odnosno u ovoj dobi, usavršite komunikacijske alate, odnosno usavršite komunikaciju na daljinu, ne samo u edukaciji, nego generalno, jer s tim vještinama zapravo krećete dalje u život i vremena koja nas čekaju zapravo oslanjat će se samo na ovakav način komunikacije, ne samo na poslu ili u privatnom životu, čak i kupovinu. Dakle, za nekoliko godina možda se neće ni odlaziti u trgovinu, nego će se zapravo upotrebom ovakvih alata komunicirati o najbanalnijih stvari, od kupovine liječnika, konzultacija, instrukcija, seminara ili što god, pa zapravo mislim da je ovo jedan izniman trenutak da se veliki dio učenika kojima je za to stalo osposobi za korištenje ovih alata. Što se tiče maturanata, tu posebno brojimo njihove zadnje dane i završetak srednje škole je događaj koji se pamti u životu i ja bih htio da na ovakav način u ovom obraćanju zapravo još jedanput pozvati sve naše maturante da se odgovorno odrede prema tome da uspješno završe ovu školsku godinu i steknu svjedodžbu i moram ovom prilikom reći da sam i s maturantima zadovoljan. Znači, najviši dio maturanata u Pomorskoj školi Zadar je obavilo sve svoje zadatke u pripremi obrane završnog rada koje je slijedio i tamo oko početkom lipnja. Znači, uređeni su ocijenjeni i napravljeni završni radovi i polako se zaključivaju već ocjene, odnosno definiraju se ocjene svim onim maturantima koji nisu kroz svoje 4 godine u ovoj školi iz pojedinih predmeta imali nikakvih problema, a u danima koji slijede će se imati priliku u komunikaciji s nastavnicima dobiti pozitivne ocjene do 22. svibnja kad zapravo završava formalno školska godina. Za sve one maturante koji nisu bili dovoljno ozbiljni, koji su neodgovorni, koji još uvijek, bez obzira na dob od 18 ili 19 godina, još uvijek misle da se stvari dogoditi same od sebe, u slučaju da imaju jednu ili dvije negativne ocjene, nastava će se dodatno produžiti u formi produžene nastave, u tijeku koje će oni moći popraviti jednu, odnosno dvije negativne ocjene. Svi oni koji to ne uspiju, odnosno svi oni koji imaju više od dvije negativne ocjene na kraju školske godine, oni će pasti razred, jednako kao što bi ga pali i u razredu, tako će ga pasti i digitalno. Zato vas molim da se definitivno borite do zadnjeg trenutka da ta ocjena bude pozitivna, odnosno da onaj minimum zahtjeva koji od vas traže vaši nastavnici ispunite, jer zato gotovo da nema nikakvih posebnih problema i definitivno se sve radi o vama. Postoje učenici koji briljantno vode na ovaj način svoju školu do kraja i bit će odlični i vrlo dobri učenici, ali ima i nekolicina njih o kojima se mi u okviru nastavničkog vijeća stalno komuniciramo, koji zapravo neodgovorno se odnose prema obavezama, ne sudjeluju
ne komuniciraju i tako dalje. I sad zadnjih nekoliko dana je nastala panika i ja definitivno ne vidim načina da to završi pozitivno ukoliko se oni maksimalno ne organiziraju i maksimalno ne ulože angažman oko sticanja pozitivnih ocjena i završetka škole. Obrana završnog rada, odnosno precizan datum nije definiran, u školskom kalendaru zapravo je, ali kako su ispiti državne mature zapravo imaju svoj kalendar koji je prioritetan ili primaran, mi ćemo obranu završnog rada prilagoditi kalendaru ispita državne mature. U svakom slučaju će se radnja braniti uživo, dakle ispred povjerenstva u prostorima Pomorske škole prema uvjetima koje propisuje zakonodavac vezano za mjere, i to od 8. pa do negdje 14. lipnja ćete biti spremni na obranu završnog rada, ali raspored i svi detalji o tome doći će putem medija, odnosno digitalnim putem na vašu adresu, o tome na koji način će se u tom slučaju postupati. I mislim da mi smo kao škola u potpunosti spremni da se te aktivnosti oko maturanata završe na najbolji mogući način. Dakle, još jedan put ponavljam, samo maksimalni angažman nekolicine naših maturanata i odgovoran i ozbiljan pristup omogućuje da ovo bude jedna uspješna školska godina za sve. Evo ga, ukoliko oko bilo koje teme koju sam ovdje spomenuo postoje bila kakva pitanja, vi to možete pitati i sad i ovog trenutka, a ukoliko dvojite možete razmisliti i postaviti pitanja mailom ili na bilo koji drugi način svom nastavniku, razredniku odnosno voditelju ili meni osobno. Isto tako bi iskoristio priliku da se obratim svim osmašima i njihovim roditeljima koji imaju namjeru upisati Pomorsku školu u Zadru i kojima se mi u svakom slučaju veselimo. Dakle, imam poruku da oni strpljivo, sukladno svojim alatima koji su im propisani, ukoliko su zainteresirani za školovanje u Pomorskoj školi, naprave prijavu. Ukoliko traže bilo kakve dodatne informacije o načinu školovanja u Pomorskoj školi, u nekim posebnim izazovama ili posebnim mjerama koje su potrebne za upis, sve detalje mogu vidjeti na školskoj web stranici odnosno na Facebooku, odnosno Instagramu kad za to dođe vrijeme. A isto tako mogu telefonom ili bolje e-mailom postaviti bilo kakva pitanja koja su vezana za njihov nastavak u Pomorskoj školi. Mi bi voljeli da njih ima što više i mi se veselimo svakom od učenika koji imaju namjeru doći k nama. Škola je počela polako raditi u tehničkom smislu, neke se aktivnosti u školi provode sukladno propisima, tehničko osoblje je na raspolaganju i možda je ovo prilika da kažem da u optimističkom smislu kako Pomorska škola radi i posredovanje u zapošljavanju učenika, i ja se nadam da će i za učenički angažman, dakle svih učenika u Zadarskoj županiji, biti prilike da zarade koju dnevnicu u aktivnostima ovog ljeta, pa bila to turistička sezona ili nešto drugo, da je sad možda vrijeme da urede svoju dokumentaciju i pripreme se i za takve aktivnosti. Evo ga, i na samom sam kraju, kažem, ukoliko nema nikakvih pitanja, ja bi vas sve skupa prije pozdrava još jedan put pozvao na maksimalnu odgovornost i na jedan ozbiljan pristup. Kažem još jedan put, maturanti, jer što je bilo je, brojimo zadnje dane vašeg školovanja, naravno neki će nastaviti studij i tako dalje, ali nekima će ovo biti konačna diploma i poslije ovog idu
u pomorsku karijeru na more ili bilo gdje i te zadnje formalne dane u školskim klupama treba ostaviti u nekakvom najboljem mogućem svijetlu. Evo, svima skupa vam želim uspjeha u realizaciji ove školske godine, što bolje ocjene i da budete živi, zdravi i strpljivi. Hvala vam lijepa. Pitanja za Kraljicu mora, kako će to funkcionirati? Dakle, na pitanje o brodu Kraljica mora, prilike su sljedeće. Zbog okolnosti u kojima smo se našli ove godine, učenici trećih razreda neće koristiti školski brod. Međutim, imamo alternativni plan u tome da će se sadržaj na brodu Kraljica mora obaviti u tijeku sljedeće školske godine. Ja ću favorizirati, naravno učenici će u tom situaciji već biti maturanti, ali neko proljeće 2021. će biti prilika za obaviti školsku praksu na brodu Kraljica mora. Kad će ući po diplome, ovo što su ranije završili? Mi smo ukoliko se stvari bitno ne promijene, da bi mogli imati zajedničku podjelu diploma, mi smo predvidjeli u kalendaru da će se neposredno nakon, odnosno 3 dana nakon obrane rada, moći, govorimo o maturantima, moći preuzeti završne svjedodžbe ili oni koji ne mogu pristupiti iz bilo kog razloga, škola će nakon 3 dana od obrane završnog rada preporučenom pošiljkom poslati sve dokumente na kućnu adresu, a o tome ćemo iskomunicirati od učenika do učenika. Evo ga, još jedan put, ako nema više pitanja, srdačno vas pozdravljam, čuvajte mi se i veselim se svakom novom susretu. Hvala lijepa.